Moraju ljudi čuti. Ja tu govorim, ti odeš k ljudima. Ne stavi klon na ovu stranu. Ide napred. Lampaši se napred, lampaši, križ. Tamo idemo. Idemo prema križu. Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Braćo i sestre, pokušavamo proći kroz ovaj naš grad, ali ne sami. S Isusom patnikom koji nosi svoj križ do vrha Kalvarije, osuđen od vlasti i od velikih svećenika. I ovaj naš grad osuđen je od mnogih na raseljavanje, nezaposlenost, oskudicu, a neki kažu i na umiranje. Pokušajmo križ našega grada sjediniti s Isusovim križem, da bi nasuprot svim politikama i ekonomijama svijeta izmolili Božje djelo, Božje čudo uskrsnuća. Neka nam u toj vjeri snagom svoga duha pomogne Isus koji je Otcu vjerovao do kraja. Prva postaja, Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se Kriste i blagosivamo te. Sud. Da li bi uopće trebalo suda da čovjek čovjeka ne sudi u svom srcu i u svojim mislima? Ne dolazi li taj sud u mom i u tvom srcu od razdjeljenja dijabolosa, đavla koji ne podnosi ljubav? Ona ljude veže u svako pravo i zajedništvo. Zato kad drugoga sudimo u srcu zbog bilo čega, ja ga ne prihvaćam takvoga i sigurno udaljujem njega od sebe i sebe još više od njega. Ne ljubim. Tko na svijetu nema barem nešto kod sebe što je vrijedno osude? Odakle mi onda pravo da sudim, kad gospodin koji ima na to pravo kaže da nije došao suditi svijet, nego da se svijet po njemu spasi? Dapače, evo nevin prima našu osudu na sebe. Gospodine Isuse, daj nam svima tvoje ljubavi, kako ne bismo braću gurali u propast, nego ljubavlju nadvladavali podjele i svađe koje su vrijedne svake osude. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakani daj nam danas i odpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vaša i vijeke i vjekova. Smiluj nam se, Gospodine. Našega grada i sve nas vjerom u tvoj križ u kojem je tvoja ljubav jača od smrti, kako bismo i mi danomice umirući sebi pobijedili grijeh i njegovu najveću posljedicu smrt, dajući sebe na raspolaganje tvojoj ljubavi koja jedina može život u našem gradu promijeniti u ljepši za svakog čovjeka. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji, daj nam danas i odpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Oh,
za nas krvlju znoja. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Hriste, i blagosivamo te. Jesi po svojim svetom križu otkupio svijet. Izmučeno tijelo Isusovo nakon pogroda, pljuvanja, pljusaka i bičeva pada pod teretom križa. Ali božanska sila u njemu Isusa diže i ne odustaje od puta ljubavi. Pokraj svih sebičnosti nije lako ostati nesebičan. Pokraj svih nečovječnih uvjeta malom čovjeku je još teže ostati čovječan. I naša ekonomija lako pada pod teretom svih izazova velikih svjetskih ekonomista. Isus nam pokazuje da nam se valja osloniti na božansku silu od ozgor i nećemo nigdje ostati ležati, nego će nas božanska mudrost uvijek i svuda poučiti i dići nas iz svih naših padova, jer ljudska pamet ne zna i ne može dijeliti da bi dobila. Ne može bez ljubavi ni ekonomiju oploditi novom energijom i novim životom. Pomolimo se. Isuse, molimo te, kod ovog tvoga pada, nauči nas ljubiti tvojom ljubavi, kako se ne bi predali lukavstvu i proračunatosti paklene zmije, pa da ustajemo iz svojih padova, kako bi i naše gospodarstvo na novo ustalo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Tako bijaše na početku, tako i sada i vazdaju rijeke njegova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Dušo mnie rozrastvoreno.
se. Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše. Četvrta postaja. Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Koliko je otežan križ ovim susretom s osobom od koje si na zemlji najviše dobio, ali i obdarena snaga s bićem koji te na zemlji najbolje razumije. I za školu kažemo da je majka života jer nas uvodi u baštinu koju su nam preci ostavili. Pomolimo se. Pomogli, Gospodine, našim školama da se mogu snaći u nametanju svjetonovnog mentaliteta hedonizma i samo osobne računice kako bi mogli mladim generacijama prenositi ispravne vrednote i formirati pravom informacijom i informirati ispravnom formacijom. Oče, znamo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovena si ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Kao da si htio dijeliti svoj križ s ratarom koji nosi svoj križ radeći teški posao i daje se za dobro obitelji i društva. Očito nisi slučajno izabrao Šimuna koji ti pomaže pod križem. Danas u doba hedonizma nije rijetko čuti da se ratarstvo ne isplati. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vlasta vijeke vijekova. Amen. Šesta postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojim svetom križu otkupio svijet. Veronikina dobrota je nadvladala obzir i strah, progurala se kroz mnoštvo i vojnike, pa svojim rubcem briše Isusov krvavi obraz. Dobrota pred Bogom ne ostaje bez nagrade. Kolike se Veronike i danas ne obaziru na mnoštvo, nezahvalnost i obzir, nego nam otiru i krv, i znoj, i suze s obraza po bolnicama i ambulantima, u svojstvu liječnika i medicinskog osoblja. Pomolimo se. Gospodine, rekao si, sve što učiniste jednom od ove moje braće, meni učiniste. Hvala ti, Gospodine, za tolike Veronike.
utisni i njima tvoju sliku u srce, pa da sve rade s ljubavlju i humano, a nas učini, uči zahvalnosti koja će im znati ljubav vraćati, kako ih ne bi naveli u napast da svoje obaveze rade samo iz računice. Smiluj nam se, Gospode. Smiluj nam se. Smiluj se nama i cijelome svijetu. Smiluj se nama i cijelome svijetu. Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivamo te. Jer si po svojim svetom križu otkupio svijet. Tijelo sve slabije, teret sve veći, pad još teži, a Isus ne odustaje od svoga poslanja. Slično je i s poslanjem svakog čovjeka. Život za druge, život ljubavi, sve je teži. Tim više što slabo tijelo živi u mentalitetu sve većeg hedonizma. Tu negdje leži uzrok našeg teškog pada. Veliki pad nataliteta, priznali mi ili ne, sebičnost koja nije spremna darivati život, gubi pravo na najveći dar koji nam Bog daje, na novi život. Ako je igdje budućnost našega grada i naroda, onda je to ovdje, u ovim jaslicama i vrtiću. Opada li broj djece u jaslicama, opada i budućnost našeg naroda, nestaje naš grad, umire. Pomolimo se. Gospodine, daj nam ljubav koja se dariva, kako bismo ustali iz ovog pada i ljubili svaki život od začeća do smrti. Tada ni mi, ni naš narod nećemo umrijeti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, pomoli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Gleda se Gospoda, milosti nam, ostavljena sred očina. Osma postaja. Žene oplakuju Isusa. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te.
jer si po svojim svetom križu otkupio svijet. Ne oplakujte mene, nego sebe i djecu svoju, govori Isus ženama koje ga oplakuju. Lakše je plakati nad Isusovom bolju, nego otklanjati uzrok boli i plaća, otklanjati grijeh. Zna Isus da mi ne možemo pobijediti grijeh, ali plakati nad grijehom znači kajati se, ne miriti se sa zlom koje nas uništava. To znači biti otvoren za dobro, otvoriti vrata Božjoj dobroti koja se objavila u Isusovoj muci, pa će onda u nama biti pobjeđeno zlo. Kako to prenijeti djeci ako njihova vjera ostane samo na prvopričesničkoj spoznaji? Ako srednja škola ne ostavlja djecu samo na znanju osnovne škole, ne smije ih ostaviti ni na samo prvopričesničkoj spoznaji Boga, jer je On snaga za ljubav koja daje smisao svemu, pa i znanju. Pomolimo se. Gospodine Isuse, daj svoje mudrosti učiteljima i učenicima, kako bi prihvatili križ ljubavi koja se dariva bez osobne računice, besplatno. Samo tako će primiti zrelu vjeru, pa onda i biti sposobni za uređivanje boljeg života za sebe i za svakog čovjeka. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdani daj nam danas i odpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nas sve. Isuse blaga i boli zna srca. Tjelesna snaga Isusova je od silne muke prihranjena.
ali najveća snaga svjetla božanske ljubavi kroz to izmučeno tijelo želi se ljudima do kraja izreći. I zato Isus i ovaj puta ustaje. Gospodine Isuse, kako nas je često kroz ovih 11 godina župe rušilo malo duše. Mnogi smo zastali, govoreći sami sebi, besmisao je nova župa, pa i gradnja crkve do koje nikad doći neće. Danas stojimo pod krovom nove župne crkve. Isuse, molimo te za sve one koji su pali u svojoj vjeri, za sve one koji se ne dižu iz malog vjerja, za sve one koji ostaju ležati u svojim sumnjama. U tvojoj slabosti dobiva i traži snagu za životni hod. Blagoslovljen budi Isuse što se ne stidiš pasti, ali blagoslovljen budi što nas učiš ustajati, dizati glavu Ocu, živjeti za vječnost za nebo i u tu vječnost vodiš sve nas. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kao i svi naši potvati mogu postati naše
veliko ropstvo i uništenje ako ne shvatimo i ne prihvatimo tvoju istinsku ljubav koja svemu daje smisao. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi Jedanaesta postaja. Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosilamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Gospodine, pribijaju te na križ i ti si ovom velikom ljubavlju jedinim prinosom usavršio posvećene, kako kaže poslanica Hebrejima. Ovdje smo na prostoru škole, osnovne škole. Promatramo svednevice kako se na križ sramote i poniženja pribijaju učitelji, nastavnici, profesori, sve osoblje koje radi u školstvu. Ne samo da im se osporava njihova stručnost, nego im se govori da su besposličari, da ne zavređuju zaradu. Pribijaju na križ i roditelji učenika, koji znaju ljenost i nemar vlastitu i svoje djece svaljivati na leđa učitelja. Učitelji su pribijeni na križ od ministarstva,
jer ne smiju više biti odgojitelji, nego samo puki informatori. Molimo te, Gospodine, za ovu tvoju gorku muku pribijanja na križ, neka tvoj križ trajno nadahnjuje roditelje, učitelje, učenike, sve nas, da shvatimo da je naše poslanje, naš križ, od Tvoga i našeg Oca nama povjeren, da oslonjeni na Tvoju snagu prihvaćamo ga i nosimo, na njemu pribijeni ne izdišemo, nego vjerujemo Tvojoj pobjedi uskrsnuće. Tada će Tvoja ljubav u nama izvesti ono što mi slabi ne možemo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i odpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vlasna i uvijete mi ova. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Neka dođu i na mene, a knjene zame donese me, sina Tvoga. Isus umire na križu. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagoslivljamo Te. Jer si po svojim svetom križu otkupio svijet.
ko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Umirući prašta ubojicama, moleći za njih na križu. Ti, Gospodine, i opet dokazuješ da se utjeluje na riječ Božja koja govori i čini. Objavljuješ ljubav koja pobjeđuje i sam pakao. Što više, tu si ljubav i samog sebe ostavio u zajednicama vjernika, župama, kroz koje želiš nastaviti svoje dijelo spasenja. Pomolimo se. Hvala ti, Gospodine, za tvoj život, muku i svjedočenje. Hvala ti za tvoju smrt koja je postala smrt naše smrti. Udijeli nam zahvalnost koja će se ufati u tvoju svemoguću ljubav, vjerovati joj, pa da se u toj ljubavi potpuno predamo tebi i druge vodimo k tebi, spasenju svega, svakog čovjeka. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Putem do brda možemo pjevati, a uzbudo razmatrajte u tišini. Uz groblje stari ljudi jedva hodaju, bit će nastavljeni, pa onda malo razmatrajmo i budimo u tišini, nemojte brbljati. Daj mi slavost, zaisto vam kažem, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vas se, molite i daće vam se. Evo ja tražim.
našim kućama i prosimo Djevinu milost. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Trinaesta postaja, Isusa skidaju s križa. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivamo te. Jesi po svojim svetom križu otkupio svijet. Vjerom, Majka Marija, prihvaća nesvatljivo. Oslonjena na Boga sa svojim trajnim fiat, neka mi bude, može izdržati neizdrživu bol. Tom ga vjerom prima od oca, tom ga vjerom i predaje ocu. U nadi protiv svake nade, kao i Abraham, vjeruje da je Isus kod oca u sigurnim rukama. Zato ju ni ovdje neće vjera iznevjeriti. Pomolimo se. Gospodine, daj nam takvom vjerom čekati susret s tobom i s našima koji su preminuli. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Gospo žalosna, moli za nas. U tvom društvu
14. postaja. Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojim svetom križu otkupio svijet. Već sama pomisao na grob je strašna. Pogotovo grob mlada čovjeka koji je u cvijetu života i koji voli živjeti. Ovaj novi križ pred nama nas podsjeća na mnoge naše drage kojima znademo i ne znamo za grobove. No Isusov je grob promijenio smisao svih grobova i unio svjetlo i nadu u sav strah od grobova. Od Isusova groba grobovi nisu više svršetak, nego početak boljeg i savršenijeg života i zajedništva za one koji život daju za braću. U Isusu se je objavila Božja ljubav koja je jača od smrti. Svojom smrću uništio je našu smrt On koji veli: ja sam uskrsnuće i život. Pomolimo se. Hvala ti, Bože, za tu ljubav koja rasvjetljuje tamu groba i u nama budi nadu da ni jedna suza, kap krvi i znoja iz ljubavi prolivena, nije uzaludna. Ne daj nam da u tu ljubav ikad posumnjamo. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, koji neka se smiluje dušama učiniti. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Blagoslovio vas svemogući, Otac, Sin i Duh